dakako da je aktualna tema od 2006. godine, od prve ideje. Dugo se pripremalo, eto, radovi sad po ovom zadnjem dodatku ugovora idu do 3. svibnja, dinamika je pojačana, vidjet ćemo koliko će se napraviti, zato jer nam financijski okvir nije dostatan za potpuno izvršenje posla, a niti u tom vremenu se to ne može naprosto napraviti. Dakle, treba će se ti radovi nastaviti. Pa, gledajte, izvođač je dobio u toj proceduri javne nabave taj posao. Doduše, mi smo ga odbacili u početku, procjenjujući da je preniska cijena. Ali Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave je poništila našu odluku, pa smo morali onda drugačiju odluku donijeti. Nakon toga neki nezadovoljni drugi ponuditelji su podnijeli na tu odluku tužbu Visokom upravnom sudu, pa je Visoki upravni sud poništio odluku DKOM-a, pa smo opet morali odlučivati, pa onda više nisu svi izvođači ponudili opciju nastavka ponude. I dakle, mi smo tu od početka bili u određenim problemima koji nas sad pritišću i s kojima se mučimo, ali eto, očekujem da ćemo nešto napraviti. Nama treba suhog vremena da se može onda tu značajnija količina mulja izvući iz jezera, jer do sada ove aktivnosti su bile na šumskom putu, na privremenoj ovoj plohi deponije i na putu u jezeru. Dakle, mi imamo tu jednu otegotnu okolnost, što je takva topografija i područje zaštićena park šuma i mi isključivo komunikaciju moramo imati po jezeru. Dakle, mora se napraviti nasuti put na mekanom terenu i to je bio veliki problem i tu su bile onda neke okolnosti koje su bile malo, rekao bih, ono krajnje očekivane, ali eto, sad je taj privremeni put je napravljen, na početku smo nekakvog sušnog vremena i sigurno da bi se to trebalo do kraja godine napraviti.